22 djece iz 3 zagrebačke osnovne škole Voltino, Augusta Šenova Pongračevo i Pavlika Miškine bili su sudionici prvog aktivnog tjedna udruge Pragma. Tjedan je dio aktivnosti projekta Upiši me i održan je od 4. do 8. srpnja 2022. godine u osnovnoj školi Voltino. Voditelji su bili zaposlenici i suradnici udruge Pragma, osposobljeni za provedbu radionica i predavanja u području socioemocionalne i medijske pismenosti. Tako su djeca u aktivnom tjednu kroz životne primjere vježbali i razgovarali o važnosti prijateljstva i kvalitetne komunikacije koja prati dobro prijateljstvo, značaju iskazivanja emocija na pravi način i upravljanjem ponašanjem, timskom radu i grupnim pravilima koja su važna unutar razreda, ali i izvan njega, odabiru nenasilja kao načina rješavanja problema i pravu svake osobe na život u dostojanstvu, ulozi medijske pismenosti u životu djece te poznavanju pravila dobrog ponašanja na društvenim mrežama i internetu kako bi djeca izbjegla zamke cyberbullinga, dezinformacija i manipulacija djecom. Uz radionice i predavanje iz područja socioemocionalne i medijske pismenosti, djeca su vježbala i svoje kreativne likovne vještine, te uz igru i pjesmu rješavale brojne zadatke koji potiču znatiželju. Sve aktivnosti za djecu uključene u provedbu projekta Upiši me bile su besplatne zahvaljujući potpori Ministarstva znanosti i obrazovanja.